Govorite, dečki, transfer tržište i dalje je užurbano. A danas ćemo pričati o sapunici koja komplicira hrvatski nogometni transfer Nike Galešića iz Rijeke u zagrebački Dinamo. Iako je usmeni dogovor postignut, posao je doživio krah nakon što je stigla službena ponuda Dinama. Želite li znati što se dogodilo i koji su sljedeći koraci u ovim pregovorima? Ostavite like, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvono da biste pratili ažuriranja. Hajdemo provjeriti. Prije nekoliko dana činilo se da je sve riješeno oko prelaska Nike Galešića u zagrebački Dinamo. Usmeni sporazum između strana uključivao je 3 milijuna eura odštete Rijeci, 500.000 eura potencijalnih bonusa. Dinamo je prepustio 50% transfernih prava mladom Nikeu Jankoviću kojeg se i dalje veže uz Rijeku. No, kad je prošlog četvrtka poslana službena ponuda, počeli su nastajati problemi. Zašto se posao zakomplicirao? Iako Dinamov službeni prijedlog sadrži sve usmeno dogovorene uvjete, čini se da neki faktori koče pregovore. Pritisak Rijeke klub možda traži druge mogućnosti ili pokušava povećati iznos odštete nakon preispitivanja Galešićeve važnosti za momčad. Vrijeme odgovora kašnjenje u formaliziranju prijedloga moglo je izazvati nepovjerenje ili nelagodu u riječkom upravnom odboru. Naticanje drugi klubovi su možda ušli u spor ili pokazali interes za igrača, čineći scenarij konkurentnijim. 22-godišnji Galešić smatra se jednim od obećanja hrvatskog nogometa. Tehnički branič s dobrom igrom, istaknuo se u Rijeci i već je privukao pozornost u nacionalnim i europskim naticanjima. Njegov dolazak u Dinamo bio bi strateški za jačanje obrane, pogotovo s obzirom na budućnost kluba na kontinentalnim naticanjima. Nadalje, Galešić ima potencijal postati ključni igrač u trenerovoj taktičkoj shemi. Dinamo treba brzo djelovati kako pregovori ne bi propali. Evo nekoliko strategija koje vaš klub može usvojiti. Pregledajte ponudu, dotjerajte sitne detalje koji se mogu svidjeti Rijeci. Izravni pregovori, sjednite s predstavnicima Rijeke kako biste razjasnili sve nedoumice ili nepovjerenja. Izbjegnite novu konkurenciju. Zaključite ugovor što je prije moguće kako biste spriječili druge klubove da ukradu pozornost. Uspije li Dinamo realizirati ugovor s Galešićem, to bi učvrstilo poziciju najambicioznijeg kluba u hrvatskom nogometu, posebice na domaćem tržištu. S druge strane, eventualni neuspjeh pregovora mogao bi Rijeci donijeti simboličnu pobjedu i potencijalno otvoriti vrata Galešiću za prelazak u neki drugi veliki europski klub. Pa dečki, što mislite o ovoj sapunici Nike Galešić iz zagrebačkog Dinama? Klub bi trebao inzistirati na pregovorima ili tražiti druge opcije na tržištu. Ostavite svoje mišljenje ovdje u komentarima. Već vam se sviđa video, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvono, kako ne biste propustili novosti na nogometnom tržištu. Hvala na slušanju i vidimo se sljedeći put.